u Hrvatskoj se nikad bolje nije živjelo nego sad. Bez obzira na sve probleme i gospodarske i promjenu kune u euro i način na koji smo tu prevareni, zapravo prevareni, to je druga stvar koja je vrlo važna. I treća stvar koja pokazuje, koja je zapravo ponajgora, ona pokazuje da generalno ljudi sa ovom vrsti politike i sa ovim pogreškama koje se rade nisu nezadovoljni. Čujte, ako HDZ-ova politika 3 mandata za redom dobiva a, a, najveći broj glasova, to znači da generalno najveći dio ljudi misli da je ovo dobar put. Ako to misli hrvatski narod, ko sam ja? Ja sam novinar, pa onda pišem što mislim i ukazujem na probleme i činim to naravno dobrohotno. Ali, dakle, u tom kontekstu meni se čini da imamo ono što hoćemo. Kako je Tuđman govorio, Hrvatska će biti onako kako je mi izgradimo. Evo, ovo je Hrvatska kako ljudi hoće. Ne vidim da tu postoji neki pomak.